U nastavku ponovo govorimo o pljački federalnog budžeta. Ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Jerko Lijanović, kao poticaj dao je milijun i pol maraka članovima i onima koji su glasali za stranku Radom za boljitak. Radi se o kategoriji jednokratna podrška. Jozipović Ljiljana, Stjepanović Brigita, Josipović Vinko. I tako u nedogled. Gledate spisak ljudi koji su primili po 800 maraka jednokratne podrške. Preko 90% ovih ljudi saznajemo ili su za nju glasali ili su njeni članovi ili su simpatizeri stranke Radom za boljitak koju vode dva brata, Lijanovića, Mladen i Jerko. Da stvar bude još gora, da ne kažemo kriminalnija, apsolutna većina ljudi koje vidite na spisku veze nemaju s poljoprivredom i nisu u registru poljoprivrednih gazdinstava. No koga briga? Jesu aktivisti stranke dobrog imena i za koje se skriva isključivo interes Mladena i Jerka. Primjer, aktivistica stranke Meliha Delić na čelu je udruženja poljoprivrednika Kiseljak. Udruženje je dobilo do duše u pet rata 8000 maraka. Očito da poljoprivredni proizvođači podržavaju ono što radi Narodna stranka radom za boljitak i može se desiti da u toj strukturi populacije ima najviše članova Narodne stranke radom za boljitak. Jednokratnom podrškom od simboličnih osamsto maraka pogurao je Jerko, potpredsjednik i ministar, i Slađanu Kujundžić iz Kiseljaka. Slađa je predsjednica boljitkovog partnera u vlasti HSP, ali u Kiseljaku. Ni to nije sve. Cijele porodice su dobijale novac. Valjda kako su svi glasali za boljitak, tako su i zaradili. Tako je porodica Rako iz Novog Travnika od Jerka hajrovala 3200 maraka. Šesteroma od Delića iz Kiseljaka, novčanik je deblji za 4800, a ni pet članova porodice Pranjga iz Travnika nije prošlo loše. Dobili su 4000 maraka. Mi 57 miliona, zapravo 78 miliona maraka poticaja dijelimo proizvođačima u ovoj godini, jer smatramo da je to ispravna politika hoće li ti ljudi koji su dobili ove poticaje, evo sad već na lokalnim izborima, glasat za Narodnu stranku radom za boljitak, za stranke platforme ili za opoziciju, mi nemamo presudan utjecaj u tom trenutku. No ni ovo još nije najgore. Saznajemo da ovi ljudi ipak nisu dobili cjelokupan iznos prikazan na spisku poticaja. Umjesto 800 dobili su 200. 100 za glas na prošlim općim Isto za glas na narednim lokalnim izborima. Postavlja se pitanje gdje je otišlo ostali 600 maraka. Spiskove je pravio saznajemo Miro Pejić, najvažniji operativac ministra Lijanovića Jerka. Procjene govore da je Lijanović ukupno na navodne poticaje kadrovima, simpatizerima i glasačima stranaka Radom za boljitak i HSP podijelio oko milijun i po maraka.